Radionicu smo ispred Laga Zapadna Slavonija, kolegica Divna Žakić i ja, održali u osnovnoj školi Ljudevita Gaja Nova Gradiška u tri druga razreda. Ovdje su slike. Nakon što je kolegica Divna djece je objasnila u biti kroz neke zanimljive simulacije što su to obnovljivi izvori energije, iz projekta Bio Solo omogućili smo i materijal kako bi oni mogli izrađivati makete, crteže, ali evo, tokom samog onog upoznavanja njih s obnovljivim izvorima nismo imali puno prostora jer su već puno toga i znali, pa su tako već vidjeli solarne panele na osnovnoj školi Ljudevita Gaja, već znaju da su oni to zbog struje, zbog energetske učinkovitosti, sami su već osmislili vozila na vjetar i ostalo. Ja se ispričavam. Zatim smo odradili radionice u dječjim vrtićima. Tu su bili dječji vrtić Radost, Nova Gradiška i dječji vrtić Matija Gubec, Cernik. Sve bitno što bi trebali znati, već su imali ideje što bi htjeli crtati. Evo, ovo su neke slike sa samog tog radnog dijela. Dječji vrtić Matija Gubec također su se i to na svoju inicijativu uključili da sudjeluju, na čemu smo im također jako zahvalni. Isto su pripremili ove makete koje možete ovdje vidjeti. A ovo su neke od fotografija. I u protekla dva tjedna, tj. U prošlom tjednu, odradili smo tri radionice i izložbu u gradu Šapcu. Prva izložba bila je primjena obnovljivih izvora energije u svakodnevnom životu. Na izložbu smo iz grada Nove Gradiške Laga poveli udrugu umirovljenika koje je profesor Milan u suradnji sa gradom Šapcom predstavio našim umirovljenicima i našem civilnom sektoru kako obnovljive izvore energije možemo najpravilnije iskoristiti u svom svakodnevnom životu. Sljedeća aktivnost bila je radionica sa predstavnicima odgojno-obrazovnih ustanova Nove Gradiške i Šapca u sklopu koje se održala izložba Boje održivosti. Pa evo nekoliko fotografija sa izložbe u Šapcu, iste izložbe na koje se okupljamo i danas ovdje u Novoj Gradiški. I u istom tom danu održali smo radionicu, održala ju je učenica 3. razreda srednje škole gimnazije o klimatskim promjenama. Tamo smo imali priliku poznati profesore i sve predstavnike odgojno-obrazovnih ustanova iz Šapca. I posljednji dan, u ponedjeljak, iz grada Nove Gradiške u Šabac se zaputilo 15 predstavnika obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i obrta, a na kojima su sudjelovali i OPG i obrti iz Šapca. I evo samo da ne zaboravim, u sklopu svake radionice u Šapcu, djeca iz osnovnih škola i srednjih iz Šapca prikazivali su svoje eksperimente, svoje neke nove ideje koje su osmislili, a vežu s obnovljivih izvora energije, a i samo uzbog utjecanja na klimatske promjene. Evo, to bi ukratko bilo to što smo radili u protekla dva tjedna. Hvala.